Navijači Hajduka žestoko su se pobunili protiv odluke da na zgradu Splitske gradske uprave bude postavljena spomen ploča Sašku Gešovskom. Makedonskom ročniku JNA koji je poginuo za vrijeme velikog prosvjeda 6. svibnja 1991. godine pred zgradom Banovine. Uputili su žestoku poruku gradonačelniku i zamjeniku gradonačelnika Splita koju prenosimo u cijelosti. Gradonačelniče, dogradonačelniče i svi ostali klošari skriveni iza raznih vijeća, odbora i inicijativa imamo poruku za vas. Nikad, ali baš nikad nećemo vam dozvoliti da blatite i cipelarite hrvatske branitelje, njihove obitelji i sve druge Splićane i Hrvate, ni da javni prostor koristite za pokušaje odvratnog skupljanja političkih bodova i to na način da obezvrjeđujete vrijednosti i žrtve Domovinskog rata postavljanjem spomenika ročnicima neprijateljske i zločinačke vojske. Takvim pokušajima kao ni ćirilici u Splitu nema mjesta. I vjerujte nam na riječ, ovo vam može ostati samo na pokušaju. Stoji u objavi. Napomenimo, odluku o postavljanju spomen ploče još mora potvrditi gradsko vijeće, no čini se da oni najžešći navijači Hajduka ne žele niti čuti za takvo što.